tisuća kućanstava u Samoboru, a da ne spominjemo onda ove ostale... Rekao sam, nitko ne smije ostati bez plina. PIXSELL je osigurao za 300 tisuća postojećih korisnika dovoljne količine plina po 6 puta manjoj cijeni od trenutne tržišne cijene. Ajmo i to reći. Znači, to su trenutno najbitniji ugovori na plinskom tržištu u Hrvatskoj. Znači, 300 tisuća kućanstava ima osiguran plin po 6 puta jeftinijoj cijeni od tržišne da ga sad kupimo na tržištu, zahvaljujući PIXSELL-u. Međutim, za ove dodatne korisnike su potrebne dodatne količine i to se razgovara sa nadležnim institucijama. Hoće to biti riješeno idućih 10 dana? Biće riješeno sljedećih nekoliko dana, već pri kraju. Još jedno pitanje vezano za novi model otpada, u kojoj su fazi pripreme, je li sve spremno? Što se tiče priprema za novi model, kao što znate, vrećice se mogu kupiti u svim skoro prodajnim mjestima u gradu Zagrebu i prodaja je već krenula i mislim da u tom smislu da se vidi i po prodaji da je veliki broj građana već kupio pakete vrećica i da se doista priprema za novi model koji počinje 1.10. Jasno je da od 1.10. će biti apsolutna obaveza da se isključivo u ZG vrećicama plavim odlaže miješani otpad. Naravno da na početku će biti uhodavanja, bit će uhodavanja i sa bokserima, izdano je oko 300 rješenja, međutim, dok se predstavnici stanara više stambenih zgrada ne odluče od koje tvrtke kupite bokseve, tu će sigurno trebati neko vrijeme za uhodavanje i nama je to jasno i sigurno nećemo odmah 1.10. početi kažnjavati ljude dok se ne stvore naravno neki uvjeti da to uopće, da to znači počne funkcionirati. Znači to sigurno neće biti. Znači sigurno će biti neki rok prilagodbe kako bi se sustav uspostavio. Međutim, od 1.10. plave vrećice idu i za to je sve spremno. A od 5000 lokacija koje su građani prijavili za spremnike, je to grad pregledao sve? Da, 4000 je pregledano, a 1000 je centar gdje boksevi niti ne smiju biti. Što se tiče isto tako centra grada, o tome ćemo išto nešto reći više u sljedećim tjednima. Što se tiče pozivnih spremnika, pozivni spremnici, ovi testni, jedan je u Masariku i drugi će se uskoro isto tako postaviti. Javna nabava za pozivne spremnike za cijeli grad je u tijeku, ona bi trebala završiti početkom listopada, tako da sve ide paralelno uključujući ovo čipiranje koje smo sada spomenuli.